O ukusima se, kažu, ne raspravlja. Dok jedni vole visoki sjaj, drugima je draži mat izgled. Jedni su ljubitelji drvenih dekora i prirodnog izgleda, drugi su pak orijentirani na moderne i minimalistički uređene prostore. Danas mijenjamo izgled kuhinje koja je u dobrom stanju, no budući da su je vlasnici naslijedili, nije po njihovu ukusu. Kuhinja je relativno nova i ok je stanje, ali ono što se meni ne sviđa je što nije baš funkcionalna iz dva razloga. Jedan su ove ručkice koje su baš oštri rubovi i kad se čisti nije baš zgodno jer onda budem cijela u ranama. A drugi problem su ove crne fronte visokog sjaja na kojima se vidi svaka packa. Znači sve masno što se prolije, otisci prsiju, sve se vidi, pogotovo kad se dignu rolete. S bijelima to nije problem, ali onda bi iz tog razloga htjela možda sve staviti u jednu boju. Stoga ćemo osmisliti kuhinju koja će ispuniti i estetske i funkcionalne kriterije mlade obitelji. Ukoliko ste nezadovoljni vašom postojećom kuhinjom ili kuhinjom koju ste naslijedili u stanu ili u nekom interijeru, vrlo lako i jednostavno se kuhinja može osvježiti na nekoliko jednostavnih, a i vrlo jeftinih načina. Prvi i najjednostavniji način je izmjena ručkica na kuhinji, koje su danas toliko modernog i lijepog dizajna da samom promjenom i stavljanjem novih će kuhinja zasjati sigurno u drugom svjetlu. Druga varijanta je zamjena kuhinjske radne ploče s kojom možemo postići da isto tako kuhinju osvježimo. Zajedno s tim možemo promijeniti sudoper kao isto bez velikog financijskog troška, a sve će puno ljepše i atraktivnije izgledati. Treća varijanta kod obnove ili osvježenja kuhinje je izmjena fronti. Današnjim velikim mogućnostima izbora materijala, znači i verala u raznim dekorima, imitacijama drveta, sa strukturama koje potpuno imitiraju drvo, u raznim živim, jarkim bojama, u akrilu visoki sjaj, možemo kuhinju potpuno obnoviti, izgledat će kao potpuno nova. Krećemo sa zamjenom fronti i radne ploče. Za ovakav posao potreban je jedan radni dan i kuhinja će u potpunosti promijeniti izgled. Fronte kuhinje i radna ploča se mijenjaju, no bitna stavka svake kuhinje koja nije vidljiva na prvu su kvalitetni okovi. Osim novog izgleda kuhinje, grasovim okovima bitno je podignuta i kvaliteta same kuhinje. Širok izbor okova i sistema omogućuje iskorištavanje svakog kutka prostora. Sada je na red došao odabir boje za staklo kojim ćemo prekriti postojeće keramičke pločice, a da nam ne ostanu stare utičnice, odabrat ćemo neke koje će odgovarati novom izgledu. Stare keramičke pločice prekrićemo kaljenim staklom. A zatim ćemo umjesto starih utičnica postaviti nove, Schneiderove. U samo 2 dana kuhinja je potpuno drugačija. Svoj pravi izgled dobit će tek svakodnevnim korištenjem, a do tada ćemo urediti još nekoliko detalja.